Poštovane dame, poštovana gospodo, dragi naši prijatelji, dragi naši zvanici, dobar dan vam i dobro nam došli. Danas smo svjedoci jednog prekrasnog događaja, svečanosti početka radova na veoma važnom projektu koji će promijeniti vizure grada Splita. Radi se o rekonstrukciji i dogradnji obali Kneza Domagoja 1 i 2 u gradskoj luci Split. No prije naše male svečanosti pozdravljam sve vas, naše drage zvanike i drage nam goste. Naravno, predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Dobro nam došli. Ministra mora, prometa i infrastrukture, gospodina Olega Butkovića. S nama je danas tu i ministar znanosti i obrazovanja, gospodine Radovan Fuchs. Dobro nam došli. Kao i general Damir Krstičević, posebni savjetnik. Pozdravljam i potpredsjednika Sabora Republike Hrvatske, gospodina Anto Sanadera. Saborskog zastupnika, gospodina Branka Bačića. I našeg župana Splitsko-dalmatinske županije, gospodina Blaženka Bobana. I uvijek svi kažu najljepšeg grada na svijetu, našeg gradonačelnika, našeg potišljata, gospodina Andru Kusturovića Oparu. I s posebnim zadovoljstvom našeg današnjeg domaćina, ravnatelja Lučke uprave Split, gospodina Vicu Mihanovića. Hvala vam svima još jednom, a za pozdravnu riječ ćemo zamoliti čelnika Lučke uprave Split, gospodina Vicu Mihanovića, koji će nas upoznati sa dojmovima o samom projektu, koji su je za početak prosinca je potpisani ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava. Investicija je to čak preko 42 milijuna kuna. Čelniče Lučke uprave, gospodin Mihanović, izvolite. Kažite nam detalje o samom projektu. Hvala vam lijepa, poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, gospodine Plenković, zajedno sa suradnicima, poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, zajedno sa ostalim saborskim zastupnicima, poštovani župane Splitsko-dalmatinske županije, gospodine Blaženko Boban, poštovani gradonačelniče grada Splita, gospodine Krstulović Opara, cijenjene predstavnice i predstavnici medija, dragi zvanici, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu u ime Lučke uprave Split i moje osobno ime. Mogu kazati da sam danas iznimno ponosan i sretan što smo se danas okupili na obilježavanju početka radove rekonstrukcije dogradnje istočne obale. Ovaj projekt je san, mogu slobodno kazati, desetljetni san bio Splićana i naših otočana. Značaj ovog projekta može se sagledati kroz činjenicu da od trenutka izgradnje ove obale, a to je bilo prije čak 150 godina za vrijeme Austro-Ugarske, u ovu obalu nije ulagano po pitanju proširenja i povećanja kapaciteta. Naime, smatram važnije istaknuti da se ova obala izgradila u trenutku kad se tu preko kopao usjek željezničke pruge i višak materijala se iskoristio za nasipanje izgradnju ove naše istočne obale. Stoga koristim priliku da se zahvalim predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, ministru mora, prometa i infrastrukture, gospodinu Butkoviću, što su prepoznali značaj, važnost i potrebu
ne samo gradske luke Split i Lučke uprave, već i građana Splita, a posebno naših otočana, jer od početka dali